Jučer smo vidjeli u sabornici upravo ono što smo i rekli da ćemo vidjeti, a to je argumentiranu raspravu na temelju činjenica, na temelju postignuća, na temelju rezultata, na temelju egzaktnih brojeva i analitika, naspram rasprave galame, bez sadržaja, naspram rasprave koju hrvatski građani vide da nigdje ne vodi. Bez ideje, bez programa, bez alternative. Oporba je samo još jednom u Hrvatskom saboru po ne znam koji put pokazala i dokazala svoju taktiku, a to je taktika iz poraza u poraz. Ako usporedimo jučerašnju raspravu vezano za raspuštanje Hrvatskog sabora sa onom prijašnjom raspravom na istu temu koju je oporba pokušala, onda vidimo da je jučerašnji poraz još veći, još bolniji, još snažniji, još iskreniji. Kolega Borić je rekao, dio oporbe jučer od starta nije htio sudjelovati u ovoj raspravi, dio oporbe je otišao odmah nakon stanki, dio oporbe je otišao tijekom rasprave i ono što smo mogli vidjeti na trenutke čak i tužno i žalosno, Peđu Grbina koji je ostao sam 3 sata, da se bori protiv argumenata, protiv replika članova, zastupnika i vladajuće većine Hrvatske demokratske zajednice, gdje smo jasno pokazali i dokazali da s jedne strane imamo političku Hrvatsku koja radi, koja brine i političku Hrvatsku koja je samo napravila miting da bi pokazala govor mržnje, povratak u neka bivša, zaboravljena, totalitarna vremena kada se političke neistomišljenike htjelo ukidati, zabranjivati, kada je politika bila ta koja je htjela presuđivati, osuđivati, uhićivati. Čuli smo što misle o zakonu o hrvatskom jeziku da je kretenski, isto kao što su njihovi partijski drugovi 71. godine naredili da se hrvatski pravopis spali u tvornici. Dakle, nova lica, scena ista. Čuli smo što misle o prvom predsjedniku Hrvatske države, doktoru Franji Tuđmanu, koji je bio na čelu uz hrvatske branitelje i hrvatski narod, kada smo zajedno u muci i krvi stvarali slobodnu, samostalnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Čuli smo sve ono što misle o svima onima koji ne razmišljaju na taj totalitaran način, nego što razmišljaju u smjeru današnje, samostalne, slobodne, proeuropske, demokratske i zapadne Hrvatske. Jučer smo još jednom vidjeli tu vrlo jasnu razliku. Vidjeli smo da na kraju Peđa Grbin više nije imao ni šta da odgovara na replike, ali isto tako smo vidjeli da dio oporbe koji se pokušavao panično boriti za svoje argumente je praktički u toj panici se pogubio i izgubio. Nisu očekivali da će Hrvatska demokratska zajednica tako snažno, tako jako, tako zajednički izaći sa postignućima i rezultatima i onda u toj panici na kraju u biti su sami priznali da već znaju i kako će završiti glasovanje, da već znaju da od ovoga neće biti ništa. Ali ono što je bilo možda po meni i ključno da smo jučer vidjeli, a to je polako i razotkrivanje njih samih vezano za prosvjed. Kolega Vidović je rekao da on ne može stojati iza onoga što je izrečeno na prosvjedu, da može stojati samo iza svojih riječi. Kolega Bernardić je rekao da sumnja u iskrenost Peđe Grbina. Predsjednik SDP-a grada Splita je dakle javno izašlo u medijima, napao Ivicu Puljka za trgovanje vijećnicima, za zapošljavanje stranačkih kadrova, prijatelja, za rješavanje donatora itd. Prema tome vrlo jasno smo vidjeli da i za manje od 48 sati kvazi, dakle, okupljanje radikalne ljevice je nakon govora mržnje ostalo samo na tome. Isto tako ono što je ključno i bitno, da ćemo prije svega mi, zastupnici Hrvatske demokratske zajednice, nastaviti i danas i sutra raditi u interesu hrvatskih građana,
raditi u interesu stabilnosti, u interesu sigurnosti, nastaviti donositi zakone i zakonske prijedloge koji su pred nama i naravno kada dođe za to vrijeme sukladno zakonskom i ustavnom roku i raspisati izbore. To je još jedna stvar koju je oporba lažno htjela pustiti u eter, u medije i prikazati da li vladajuća stranka, vladajuća većina ne želi izaći sa datumom izbora. Iz toga razloga jako je dobro i podsjetiti se 2015. godine, kada je vlada bila SDP-ova, kada je predsjednik vlade bio Zoran Milanović, Hrvatski sabor se raspustio 27.9. Izbori su bili raspisani 11 dana nakon raspuštanja, a održani 35 dana nakon raspuštanja. Isto tako, 2003. godine, kada je premijer bio Ivica Račan i kada se Hrvatski sabor raspustio 17.10., izbori su bili raspisani samo nakon 3 dana. Održani također 35 dana poslije. Dakle, imamo SDP i Ljevicu koja je radila, raspuštala Hrvatski sabor i zazivala izbore u vrlo, vrlo, vrlo kratkim rokovima, a sada, kada će se sve provesti sukladno Ustavu i zakonu, kada postoje, dakle, vrlo jasni i decidirani rokovi, onda oni, nazovimo, traže izbore, a vidimo da jučer nisu spremni ni obraniti svoju točku dnevnog reda, vidimo i danas u njihovim medijskim istupima da već govore tko s kim hoće, odnosno tko s kim neće. Prema tome, vrlo je i jučer iz cijele rasprave bilo jasno tko je onaj ko nudi rješenja, a tko je onaj koji ne može ni samoga sebe više smjestiti, bar na jedan dan, da pokažu ono što zastupaju.